Da, nakon duže vremena lobiranja uspjeli smo dobiti ovoga veteransko europsko prvenstvo 2024. godine, koji će se naravno održati u Dubrovniku. Uzbuđeni smo zbog toga jer ovo je prvi put da će se održati bilo koje europsko prvenstvo u badmintonu u Hrvatskoj. Do sada to nismo i uspjevali. Ovo je ipak nekakav dokaz našeg rada, truda, lobiranja i pisanja po europskim komisijama i mojih sastančenja, da se ne lažemo. I naravno sad počinju pripreme za to, jer to naravno nije mala stvar, treba skupiti sponzore i vidjeti sa gradom to financiranje. I ono što je najbitnije, naravno to će se sve dogoditi u novoj sportskoj dvorani, koja bi trebala biti završena negdje polovinom 2024. godine, jer to je zapravo uvjet. To je preveliki event da bi se moglo organizirati u bilo kojoj drugoj, odnosno postojeću koja je sada kakva jest, nije podobna praktički za nikakve velike sportske događaje.